Nakon otvaranja prvenstva na teškom gostovanju u Sesvetama prošlog petka, pred igračima Cibali sutra je novi prvenstveni ispit. Protivnik se zove Dubrava, također novi član drugoligaškog društva. Želja je jasna, dohvatiti trobod na svom terenu, tako potvrditi onaj jedan osvojen u Sesvetama i priključiti se samom vrhu prvenstvene ljestvice. Susret je zakazan u 17 sati i 30 minuta, a Davor Mladina neće moći računati na tri važne karike, Ivana Galića, Marija Tadića i Marijana Oršolića. Zaključeno je 22. izdanje memorijalnog nogometnog turnira Mravunac Fegeli. U dva dana kadeti 6 klubova odigrali su ukupno 9 utakmica, a prisutnim gledateljima priuštili mnoštvo dobrih poteza. Naslov pobjednika ponio Dinamo, koji u finalu slavio protiv Hajduka rezultatom 2-0. Ono što je nama u ovom trenutku najbitnije, to je izvedba. Moram priznati da nije bila na nivou niti moje, odnosno naše ekipe, niti ekipe Hajduka, s obzirom da je turnir na neki način iscrpljujući i s obzirom na sve vremenske uvjete. Siguran sam da i naši igrači kao i njihovi mogu izvedbom puno više prezentirati i sebi i publici, međutim, evo ga, tako je to u finalima. Mi smo stvarno ugodno iznenađeni, stvarno prijemom i dočekom tu. Proveli smo ugodno dva dana. Što se tiče igre, nadam se da smo opravdali i ponašanje igrom. U finalu uvijek ostaje žal za tom pobjedom, nadam se da ćemo dogodne biti uspješni. U grupnoj fazi Zagrepčani su s minimalnih 1-0 bili bolji od Slaven Belupa i Cibalje. Hajduk je pak slavio susretima sa Osijekom i Širokim Brijegom. U susretu za treće mjesto, u slavonskom derbiju, Osijek je nadigrao Cibaliju, dok je borba za peto mjesto između Slaven Belupa i Širokog Brijega otišla na stranu gostiju i susjedne Bosne i Hercegovine. Kada se zbroje i oduzmu svi dojmovi, kako domaćina, tako i gostiju, još jedno jako, ali uspješno izdanje memorijala Mravunac Fegeli. Raduje me što je ove godine turnir bio organiziran kvalitetno, što su sudjelovale jake ekipe i Dinamo i Hajduk i Osijek i Širokog Brijega i Belupo i Cibalija. Turnir po tradiciji snažan jak uvijek bio. Najbolji igrač, ali i najbolji vratar iz redova su najtrofejnije hrvatskog kluba, Grgo Huljić i Ivo Radošević. Naslov najboljeg strijelca poneo Mislav Petrović iz Hajduka. U organizaciji rukometnog kluba Spačva danas je otvoreno drugo izdanje Aurelija Cibale 2019 međunarodnog rukometnog turnira na kojem sudjeluje preko 1000 dječaka i djevojčica iz nekoliko zemalja svijeta, starosne dobi od 8 do 16 godina. Drugi je to rukometni turnir koji, osim sportskih nadmetanja, ima za cilj promociju grada Vinkovaca.